Evo uvijek i u prošloj godini povodom 75. godine pobjede imali smo puno više zajedničkih različitih manifestacija i događaja zajednički, kao i što imamo sada i ovo izložbu i drugi događaje povodom tragičnog datuma 6. aprila. I imat ćemo i zajednički događaje povodom 80. godišnjice tragičnog datuma napada fašističke Nemačke na Sovjetski savez. I uvijek imamo zajedničke manifestacije, što dokazuje, potvrđuje da mi smo zajedno u borbi protiv revizije, pokušaja revizije istorije, istorije istine i istorije Drugog svjetskog rata. I zbog toga, ja mislim, takve izložbe kao što je ovo, veoma važne, jer oni pokazuju nama i oni će pokazivati generacijama, očima ovih ljudi koji su živjeli tada, šta je istina i šta se desilo u stvari ovih dana. I ovdje se vidi kako razaranje je bilo ovdje najveće razaranje u Beogradu. U Beogradu najveća šteta. I hvala još jednom da imamo takvu mogućnost i saradnju sa Srbijom u čuvanju, da kažem ovako, u čuvanju kulture sećanja.